ime Ivana Škrlic, vlasnica sam tvrtke Altera koja se bavi najmom paviljona i organizacijom eventa. Tvrtku smo osnovali 2008. godine, a krenuli smo sa spoznajem da na tržištu zapravo nedostaje usluga custom made prostora. I od te želje da bismo nešto novo ponudili na tržištu stvorila se zapravo firma Altera. Ona sama po sebi govori nešto drugačije, nešto posebno, pa tako i nastupamo prema svakom klijentu, upravo tako, custom made, posebno i drugačije prema njihovim željama. Altera je danas prepoznata kao etablirani partner i u samome je vrhu ponude na hrvatskom tržištu, no vrijeme je da se granice prošire. Nama je sad cilj zapravo da se nekako postavimo na tom globalnom tržištu europskom na kojem sve više nudimo usluge i sve smo više i češće prepoznati u VIP eventima, što znači u projektnim zadacima koji su većih gabarita. Altera je prisutna u privatnim i korporativnim eventima, sportskim događanjima, ali i vjenčanjima. Pogotovo vjenčanja tematska koja su outdoor vjenčanja na lokacijama koja su zahtjevne ili nepristupačne, a zatim u korporativnom dijelu prezentacije razno raznih naših klijenata u autoindustriji, u medicinskoj industriji i tu se radi zaista o zahtjevnim klijentima. Evo čak možda da navedem jedan primjer kada gradimo double decker dižući ga sa helikopterom, to je recimo bio jedan od izazova. Altera je nedavno predstavljena i na sajmu vjenčanja na Baliju. Nakon gotovo sad 13 godina zaključili smo da je vrijeme kada zaista moramo uložiti u networking. Dakle, tu vidljivost naše tvrtke na globalnom tržištu, a kongres na Baliju je bio zapravo izvrsna prilika da bismo to napravili. Osim što smo se prezentirali kao firma koja nudi nešto što je custom made, što nije uobičajeno na tržištu, isto tako smo imali prilike upoznati se s našim kolegama i vidjeti kako to oni rade u svojim državama i sa svojim klijentima na potpuno drugačiji način. Ne pratimo trendove u stilu da ih kopiramo, nego ih zapravo apliciramo prema željama klijenata. Za primjer u vjenčanjima, naravno da se svima sviđa trenutni trend koji je plasiran na tržište, uvijek hvali neki personality potpis koji oni žele. To stvaramo taj custom made dodatak. A kada kreiramo trendove, to je onda kada izlazimo iz zone komfora. Sve ono što zapravo je nespojivo stvaramo u nekakvu spojenu cjelinu, jedan koncept koji tada prezentiramo na tržištu. Ono što Alteru izdvaja od drugih svakako je i politika održivosti. Trenutno smo sigurno zakoračili u tu novu zonu o čemu svi pričaju, to je ta održivost, sustainable eventi, nešto što je zaista novo na tržištu i neistraženo. Altera se usudila eto zakoračiti u tom smjeru, a to znači da paviljoni koje trenutno nudimo su u potpunosti održivih materijala. Svjesnost o održivosti zapravo je jako važna u našoj branši. To iziskuje naravno dodatno edukaciju i trud oko baratanja materijalom, ali smatramo da je to naposlije jedan normalan i logičan slijed u kojem moramo ići. Jedna od najtežih trenutaka možda bi izdvojila kao i za sve iz branše, to je eto susret sa COVID-om prije 2 godine. Mi smo u tom trenu imali investiciju od gotovo 22 milijuna kuna. Svečano otvorenje je bilo 12.3., a lockdown 13.3.2020. Malo je reći ovoga da je to bio izazov. I to je trend kada se suočite zapravo sa novonastalom situacijom, imate priliku ili zaista biti fajter i borac i znat se nosi s time i zaključiti da život ide dalje i da ne držimo sve na jednom mjestu i da gledamo van okvira. I to smo i učinili. Još uvijek mislim da u našoj državi biti žena poduzetnik iziskuje malo više truda, malo više angažmana. Neću reći samo angažmana, vjerojatno i dokazivanja. A da li je preteško, ne bih rekla, zato što potpora žena poduzetnica je sve veća, sve se više priča o tome i puno je lakše kad sjednete i razgovarate sa kolegicama i razumijete da problemi sa kojima se vi susrećete zapravo nisu samo vaši problemi. Imala sam čast da sam nominirana za najperspektivniju poduzetnicu 2022. godine, a još veću čast naći se u društvu takvih uspješnih i jakih žena, snažnih žena. Pa za mene ta nagrada znači vjetar u leđa. To nije nagrada mene osobno, to je nagrada mog tima, mog kolektiva, svih mojih djelatnika
jer ja bez njih ne bi postojala. Moje odluke ne bi bez njih postojale. I za kraj upitali smo Ivanu savjet za sve mlade žene koje tek kreću u poduzetničke vode. Prije svega da se naoruža strpljenjem, a zatim da ne odusta od svojih snova. Koliko god u pojedinom trenutku se činilo mračno i da jednostavno to što radi nema smisla, to vjerovanje u samo sebe vrijedi.